Dobar dan i dobrodošli u treću epizodu od Droid za početnike. U prošloj epizodi pričao sam vam o Messengeru. Ko nije pogledao taj klip, može kliknuti ovdje. A u ovoj epizodi pričat ću vam malo o Facebooku. Facebook, znate da je svi socijalna mreža i svi to koristimo. I sada ću vam pokazati kako skinuti aplikaciju i kako otprilike aplikacija izgleda. Kucamo Facebook. I skinut ćemo Facebook. Evo, kada vam se skine Facebook aplikacija, uđete u nju. Zatim ovdje se možete ulogovati preko e-maila ili preko šifre. I zatim će ovdje da se učitava sve dok se Facebook ne uloguje. Sada ovdje možete da dodati četvorošifrenu brojku, mi to nećemo. I ovo je klasičan Facebook. Nadalje ne bih mogao ništa posebno da vam pričam, zato što je isto kao i na računaru. Ovdje su prijatelji koji su vas dodali. Ovdje su vaše notifikacije. Ovdje su podešavanja. I ovdje se nalazi vaš chat. I kao što možete primetiti, ako bi se ja htio da se dopisujem sa nekim, mogu samo kliknuti ovu ikonicu ovdje i automatski će me prebaciti na Messenger. To je bila aplikacija Facebook. Pretpostavljam sve ste razumjeli. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. I hvala svima što ste gledali ovaj video. Ako želite da naučite nešto više o Android telefonima, obavezno kliknite na subscribe ovdje.